Sa mnom u društvu je predsjednik naše stranke, gospodin Denis Grac. Ovdje još uvijek nema konkretnih pokazatelja. Zašto je to tako? Pitaćemo ga evo upravo sada. Dakle, mnoge stranke su već izašle u javnost sa određenim podacima, pojedine su čak proglasile i pobjede. Vi mudro šutite. Zašto? Pa, odgovor je vrlo jednostavan, zato što nemamo još uvijek jasne i tačne podatke sa izbornih mjesta. Glasovi se još uvijek prebrojavaju, postoje određene indicije koje u ovom trenutku još ne želimo komentirati, ali ono što je sigurno je da su građani i građanke ove zemlje prepoznali kampanju naše stranke kao jednu civiliziranu kampanju koja je vođena na vrlo pozitivan način, koja se bavila konkretnim stvarima, lokalnim politikama, koja je u fokusu imala interese naših građanki i građana. I sve u pogledu rezultata ću vam reći zaista kada budemo znali preliminarne rezultate, upravo da bismo izbjegli ovo prebacivanje loptica čime se stranke evo bave posljednjih nekoliko sati. Dakle, ne želimo učestovati i na taj način u njihovom djelovanju političkom, na način da prije nego što nešto znaju ističu pobjednike, pa onda to negiraju i tako dalje. No evo, ipak primjećujemo ovdje osmijehe na vašim licima. Možete li nam kazati barem jeste li zadovoljni informacijama koje dobijate sa terena, ako već ne želite otkriti kakve su te informacije? Pa mi smo sigurno zadovoljni generalnom atmosferom koja vlada ne samo ovdje u stranci, već i svugdje tamo gdje smo istakli naše kandidatkinje i kandidate. I ovaj izlazak na izbore koji je utvrđen, koji je nešto viši nego na prošlim lokalnim izborima, pokazuje da su građani ipak motivirani, da demokratija funkcioniše, ne u onom idealnoj mjeri kako bismo mi to voljeli, ali da postoji interesi za lokalne izbore i ja sam uvjeren da će taj interes rasti kako se budu stvarale nove alternative na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini.